Pravi prijatelji poznaju se u nevolji, što su prije 20 godina Talijani dokazali s prognanim Vukovarcima. Tada su ih udomili i skrbili o njima kao svojima. Danas je Vukovar dobio priliku odužiti se i pomoći Talijanima stradalima u nedavnom velikom potresu. U tu svrhu odigrana je humanitarna nogometna utakmica koju je odgledao i naš novinar Saša Knežić te razgovarao s brojnim sportskim i pjevačkim zvijezdama. Prvo ime humanitarne nogometne utakmice u Vukovaru svakako je bio Igor Štimac. Dojmovi s netom završenog Eura su da se igra sve bolji i atraktivniji nogomet, a uvjeren je da Španjolci nisu nepobjedivi. O svom izborničkom angažmanu je pak bio škrt na riječima. A može se svakome stati na kraj. Španjolci su zablisali u finalu, a prije toga je bilo prilika od onih koji su se susretali s njima da ih eliminiraju. Imali smo i mi jednu takvu. Žal, veliko. Da je to naš maksimum bio. Čujte, to nećemo znati, to je sada bila realnost. A budućnost? Bolja. Koliko? Vidjet ćemo. Bolju budućnost hrvatskom nogometu želi i predsjednik udruge nogometaša Dario Šimić. Pozdravljam ove promjene u Hrvatskom nogometnom savezu koje su se desile. Mislim da nova uprava sa Davorom Šukerom i gospodinom Vrbanovićem ima jako puno posla. Mi ćemo i dati podršku, im želimo biti partner, oni trebaju jako veliki rat odraditi da vrate hrvatski nogomet tamo gdje on zaslužuje. On pak poslije profesionalne karijere ne igra nogomet, već se rekreira šetnjama i trčanjem po Sljemenu, dok se Robert Kovač u mirovini primio golferske palice. To što je riječ o hobiju, kaže, nikako ne umanjuje natjecateljski duh. Uvijek želiš pobijediti, to je tako u genima, mislim da je to kao sportaš uvijek tako, moraš uvijek biti prvi i biti najbolji. Moto je to i Franja Arapovića, koji je s košarkaškom reprezentacijom prije 20 godina bio drugi najbolji na olimpijskim igrama u Barceloni. Tužan je što se te obljetnice nije sjetio nitko u Hrvatskoj, već je obilježavaju Slovenci. Nažalost, evo, dobili smo pozive svi koji smo nastupili. Jučer smo potvrdili naš odlazak u Ljubljanu i bit ćemo tamo 3 dana o trošku njihovog saveza, sve kompletno, znači, tako da jedna lijepa gesta. Mi ćemo se sjetiti možda 50 godina. I dok su srebrni olimpijski košarkaši pronosili hrvatsko ime po svijetu, talijanski su dobročinitelji prihvaćali prognanike iz porušenog Vukovara. Danas se slika promijenila. Potresom je srušen sjever Italije, a u pomoć uskaču ponosni Vukovarci. Vi danas imate niz uglednih ljudi u Italiji koji za ovu akciju znaju. Ovo je jedna od najvećih poruka koja je otišla općenito prema Europskoj uniji glede pomoći Italiji. Upravo iz jednog malog, ali herojskog Vukovara. Poruka koju bi mi htjeli poslati, onih vrijednosti koje su nenaplative. To je zdravlje, ljubav i naravno pomaganje drugima. Ova akcija sve to ima i želimo i u budućnosti takve vrijednosti, vrednote poštivati i posebno afirmirati. Uz simboličnu poruku poslano je nekoliko kamiona hrane te je prikupljeno 100.000 kuna pomoći. Svoj doprinos dao je i Đani Stipanićev, kojem je ovo bila prva utakmica na velikom nogometnom igralištu. Ako može Franjo, onda mogu sigurno i ja. Ne samo da može igrati, već je Franjo Arapović i obećao postizanje barem jednog pogotka. Mislim da prvo da se košarka igra, pa smo mu rekli da se igra nogomet, onda je malo splasnuo sa tim svojim optimističkim izjavama. Umjesto riječi, za Ivicu Šurjaka su govorila djela. Ovim je pogodkom dokazao kako nije izgubio osjećaj za loptu, baš kao ni osjećaj dužnosti prema klubu s kojim se proslavio. Hajduku. Hajduk je u krizi, kao što su u krizi drugi klubovi. Jasno, kad je u pitanju mi to preemotivno doživljavamo, ali uopće ne sumnjam u budućnost Hajduka. S njim se slaže i najveći pojedinačni dioničar Hajduka, Jako Andabak, koji unatoč brojnim oscilacijama splitskih bilih, kaže, nikad nije požalio svoj klubski angažman. Koji je cilj za iduću sezonu? Iduća sezona je drugo mjesto cilj. Da. Onda će se opet Dinamovci naslađivati. Je, a šta možemo kad su jači? To je realnost. Pa to je realno. Mislim, nama treba vremena da se konsolidiramo, sredimo odnose, uspostavimo organizaciju kluba, a onda i svega ostalog. Povratku staroj slavi se nada i Neno Ninčević, redoviti gost Poljuda. Da za glazbu kaže živi, dok sport obožava gledati. Igrao sam sve moguće sportove, bavio sam se karateom u životu, bio sam čak i imao sam i prvenstava i medalja i svega, ali imam 50 godina. Godine su razlog zašto je Mate Bulić umjesto na golu uz out liniju. Uloga izbornika, kaže, nije nimalo laka, osobito kad u ekipi imate kolegu. Koga on čuva, ovaj mali majko, dragi? Ko je koga savjetovao? Pa ja sam njega pitao koliko samo može izdržati, jer ja njemu nikad ne pitam ga za taktiku, jer ja imam kao trener autoritet i ja imam svoj stav.
U šali i veselju je završio ogled hrvatskih zvijezda i vukovarskih veterana. Jedini bitan rezultat bio je pomoć prijateljima u Italiji.